Gordana Tadić sve zakuhala, sada Zagreb uzvraća. Traže se optužnice protiv više od 20 oficira Bošnjačke armije Republike Bosne i Hercegovine. Hrvatski politički sedmičnik, 7-dnevno, u svom posljednjem broju objavio je tekst pod naslovom Zaštita nacionalnih interesa, DORH mora dignuti optužnice protiv 29 časnika armije BiH zbog zločina nad Hrvatima. Ovaj tekst uslijedio je samo nekoliko dana nakon što je glavna državna tužiteljica Gordana Tadić, koja je prošlog mjeseca nepravomoćno razriješena dužnost, zatražila od vlasti Republike Hrvatske pokretanje postupka protiv 14 hrvatskih ratnih komandanata iz operacije Bljesak. Oni se terete da su učestvovali u izdavanju naredbi za neselektivno granatiranje i artiljerijsko djelovanje s područja Hrvatske po civilnim ciljevima i nebranjenim mjestima Bosanske Gradiške i Bosanske Dubice. Tom prilikom je ubijeno više civila. Izmišljotina je da sam učestvovao u borbama u Vukovaru, kaže za Faktor general Nedžad Ajnadžić, čije se ime nalazi na spisku i nastavlja. Niti sam bio u Vukovaru, niti sam komandovao bilo kakvim jedinicama, bilo gdje na teritoriji Republike Hrvatske. Čudi me da DORH može napraviti tako veliku grešku i razmišljati o optužnicama bez argumenata. Ajnadžić ističe kako nakon zahtjeva koji je tužilaštvo BiH uputilo Hrvatskoj, očekivano je bilo da će za sedmicu dvije lopta biti vraćena u Sarajevo. Operacija Bljesak je bila legitimna vojna operacija i želim vjerovati da je provedena u skladu sa međunarodnim ratnim pravom. No, ukoliko postoji odgovornost, ona se treba usmjeravati prema pojedincima koji su odgovorni za zločin u lancu komandovanje i izvršavanje vojnih zadataka. Iskreno, namjera tužilaštva BiH mi nije dovoljno jasna. Pita se i da li će general Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine platiti fakturu jako loših odnosa predsjedništva BiH i predsjednika Republike Hrvatske, te značajno hladnih odnosa dvije vlade. Slažem se i podržavam stav predsjedavajućeg predsjedništva BiH Željka Komšića o konkretnom slučaju. Da li je ovo loša ili dobra pravno-tužilačka akcija? Da li je ovo veresija od gotovine ili omča oko vrata umjesto pojasa za spasavanje generalskom zboru Republike Hrvatske i hrvatskom pravosuđu? Pitanja s koja će morati dobiti odgovore veoma brzo. Na kraju jako je važno da BiH i Hrvatska imaju odlične, harmonične i prijateljske odnose. Susjedi koji trebaju biti upućeni jedne na druge i koji nemaju otvorenih i neriješenih pitanja. Zaključuje Ajnadžić. Hvala vam na pažnji. Ako želite nastaviti gledati vijesti iz BiH i čitavog regiona, posjetite našu web stranicu vijesti.tv, pretplatite se na naš YouTube kanal. Srdačan pozdrav!